Dragi gledatelji, dobar vam dan. Gotovo 2 mjeseca bez pravih oborina te ekstremno visoke temperature zraka tijekom 2 toplinska udara u srpnju ostavili su traga i na poljoprivrednim površinama. Žuti listovi i isušena zemlja već se pojavljuju na poljima kukuruza i soje. Zbog vrućina trpe i ostale kulture, prvenstveno povrće i voće, čak i ono koje je pod sustavom navodnjavanja. Stručnjaci i savjetodavne službe ističu dobra priprema tla, pravilna sjetva i primjena agrotehničkih mjera mogu djelomično ublažiti štetne posljedice suše. Ako se može i treba šta napraviti, onda je to primjena takozvani biostimulatora, pripravaka na bazi aminokiselina, to su drin, poliamin i još neki. S njima raditi rano ujutro ili kasno na veče, zapravo će oni tu kondiciju održati u ovim stresnim situacijama. Znači, oni koji imaju navodnjavanje koriste, oni koji nemaju, oni bitno je uništiti te ljetne korove, možda izmalčirati, ali i tu biti oprezno, ne jako nisko izmalčirati međuredni prostor. 2 tjedna prije jubilarne 300. Sinjske alke održana je ona šokačka. Radi se o manifestaciji koja prerasta u tradiciju jer u Selcima Đakovačkim održana je 5. puta. Sve je krenulo kao ideja da se u jednom malom slavonskom mjestu organizira nešto što odskače iz okvira uobičajenog. Baš to i postignuto je, pa se svake godine povećava broj sudionika. Uz vrlo kratki zalet, teško koplje i repliku originalne alke, jahači, među kojima se ovoga puta našla i jedna dama, nemaju nimalo lak zadatak. Ipak nije nedostajalo pogodaka u sridu, no ovdje je zaista puno važnije sudjelovati. Organizatori su Konjički klub Zenta i Lovačko društvo Srndač iz Selca Đakovačkih, a manifestacija je održana pod pokroviteljstvom grada Đakovač i Osječko-baranjske županije. Na ovom dijelu nema konkurencije, kogod dođe misli, šta je to alka, nije to ništa, ali evo ko sjedne na konja, ja imam sina koji jaše tu, isto koji je član udruge koji jaše, kaže nije to baš tako jednostavno. Antun Novaković, član kajak kanu kluba Olimpik iz Slavonskog Broda i hrvatski reprezentativac, prošle subote odveslao je dan za pamćenje i osvojio srebro na svjetskom juniorskom prvenstvu. Večeras ga isto tako očekuje doček za pamćenje u Slavonskom Brodu. Naime, na korzu će biti postavljena bina s velikim video zidom gdje će svi ponovno moći vidjeti Antunovu utrku i proglašenje pobjednika, a sve prisutne zabavljat će i tamburaši. Planirani početak događanja večeras je u 20 sati i 30 minuta na korzu, a dolazak Antuna je planiran 21 sat, kada će ga sa zagrebačkog aerodroma dovesti njegovi klupski prijatelji. Još jednom podsjećamo na veličanstvenu utrku i osvojeno 2. mjesto na svjetskom juniorskom prvenstvu u Portugalu. Ovo je možda i najveći rezultat u povijesti sporta našeg grada i županije, tim više jer je postignut direktno iz gradskog kluba, ali i iz teških uvjeta kakve imaju naši kajakaši. Nakon 5 godina nogometaši Cibalije iz Vinkovaca ponovno su postali pobjednici tradicionalnog memorijalnog turnira Zvonko Mikolčević, kojeg 24 godine organizira NK Posavac. Tako su se u finalu našli Cibalija i Marsonija, 2 ekipe koje su na prošlogodišnjem memorijalu igrale za 3. mjesto. Vinkovčani su bili bolji tijekom svih 90 minuta te su zasluženo došli do pobjede s 2:0. Nogometaši Cibalije u vodstvo je 23. minuti doveo Austrijanac Daniel Weber, a u 84. minuti povećao ga je Amerikanac Jurgen Kuster. U susretu za 3. mjesto druga ekipa Dinama iz Zagreba je s 3:1 svladala Orašje. Za mlade modre nade golove su postigli Marko Iharoš, Sanjin Lelić i Bojan Knežević, dok je jedini strijelac za Orašje bio Antonio Vidović. Za najuspješnijeg vratara proglašen je Marko Gavrić iz Marsonije, dok je Daniel Weber iz Cibalije dobio nagradu kao najučinkovitiji strijelac.
Za najboljeg igrača bez konkurencije izabran je kapetan Cibalje Frane Vitajić, čija je momčad u Ruščici ukupno osvojila 10. naslov od 24 do sada održanih memorijala. Pa može se reći da smo danas bolje igrali, bolje smo ušli u utakmicu. Jučer je bilo dobro drugo polovrijeme, danas je, može se reći, shvatili smo, ne mogu reći ozbiljnije jučer smo, ali možda sve skupa malo i umor i to su pripreme i tako. Eto, danas smo stvarno prikazali dobru igru i zasluženo mislim to osvojili danas. Imamo dosta mladih igrača, ja sam isto malo ugodno iznenađen, moram reći, kad sam došao nakon tjedan dana, imamo dobre ekipe, ovaj drugi trofej, drugi turnir da smo osvojili, ništa, eto, samo treba raditi kvalitetno kao što radimo, eto, doći se na svoje vjere. U većini krajeva umjereno do pretežno oblačno, povremeno uz kišu, poneki pljusak i moguću grmljavinu. Vjetar većinom slab, najviša dnevna temperatura zraka kretat će se od 23 do 28 Celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima, hvala što ste bili s nama. Lijep pozdrav!